ti. 10 boh, 10 ulane. Kao topi, sam treba više češta, nisam više što ljubio. Hvala, komaraca ima. Evo, komarci sve. Djeci ti. Ajde, zove ga tamo na vrat. Koliko je sad star? Koliko? 7. Ajde, zove ga. Daj, snimi me tu, da ga pozdravim. Drži ga ovako, drži kameru, sam drži. Gdje si ti, ne? Pa gdje je moj mali, ne? Gdje ti ti je, ne? Pa gdje je moj mali, ne? Uj! Pa doći, doći. Gdje ti? Pa gdje je ova? Pa gdje je ova? Gdje ti ti, ne? Ooh.